konkurencija HDZ-u ili su njihovi saveznici? Analizu nam donosi naša Nataša Ban-Leskovar. Na prošlim parlamentarnim izborima rasipanje glasova pravaša upadalo je u oko. Razdvojeni glasovi su odlazili u vjetar. Zbrojeni često bi prelazili traženih 5%. Kad se ovo preračuna u mandate, to ispada što? Dvoznamenkasti broj mandata. Da. Ko je tu lud? Kad ćete se konačno shvatiti na desnoj sceni pravaši, kad će se konačno ujediniti, kad će konačno te posvađane taštine zajedno izaći na izbore? Problem na pravaškoj političkoj sceni je vodstvo Hrvatske stranke prava. Dakle, to je evidentno unazad 5-6 godina to vodstvo vodi sasvim krivu politiku. Priča o HSP-u klasična je priča o propasti stranke zbog borbe ega. Prvo je predsjednik bio Dobroslav Paraga. Sav problem izgleda proizlazi iz toga što je Đapić htio sjesti na mjesto Parage, a on to nikako ne može niti će moći, ni sada niti u svom životu. Ipak mogao je. Anto Đapić iz HSP-a je otjerao Paragu koji je potom osnovao svoju pravašku stranku. Đapićev HSP bio je značajna snaga u Saboru, a onda se 2007. srozao na samo jednog saborskog zastupnika. Stranku su prozvali HDZ-ovim poltronom. 2013. povijest se ponavlja i Antu Đapića iz HSP-a je izbacio njegov nasljednik. I prošle jeseni nastao je totalni raskol u stranci prava, kad su održani paralelni stranački sabori i izabrana dva šefa stranke. Jedan od te dvojice, Daniel Srb, sad je potpisnik Saveza za Hrvatsku, ali taj savez Milan Ivkošić i onako zove drugačije. To je savez za Šišljagića. Što znači u hrvatskoj politici Milan Kujundžić, nekakva autohtona stranka, pa čak i HSP koji se posve srozao od 8 zastupnika u Saboru, spao je na ništicu, na nulu. A ima čelnika koji ne može privući kukuruzom kokoši u dvorištu, a kamoli birače za izbore i tako dalje. 8 desnih stranaka, 8 sličnih političkih programa, jasna namjera. Bilo je vrijeme da u Hrvatskoj se pojave političke stranke koje će moći parirati HDZ-u sa jedne strane i SDP-u sa druge strane. Savez za Hrvatsku najjače udara na HDZ i mogao bi mu ukrasti one glasove koje je HDZ, otkad je Karamarko na vlasti, pokušao prisvojiti. Ne desni centar, nego onu ekstremniju desnicu. Treba vidjeti hoće li Tomislav Karamarko i vodstvo HDZ izvući neke konsekvence iz ove situacije, hoće li recimo percipirati ovaj savez kao potencijalnog koalicijskog partnera pa se pozicionirati više prema centru. Dakle, mislim u ovom trenutku, međutim, više ima potencijala savez da oslabi HDZ. Još je 3 mjeseca do euroizbora koji nose 11 prestižnih mjesta u Europskom parlamentu zajedno s otprilike 10.000 eura plaće. Tko će nositi listu Saveza za Hrvatsku, njihov koordinator za sad ne zna ili vjerojatnije ne želi reći. Na listi moraju biti prepoznatljivi pojedinci. Kad kažem prepoznatljivi, onda mislim na ljude koji imaju iskustva, koji imaju znanja, koji imaju ugled u svojoj sredini i naravno oni koji nemaju repova. A to će jamačno biti upravo Šišljagićevi ljudi. Svakako bi Šišljagić u okviru Saveza volio vidjeti i Željku Markić. Rado bi je u sebe imali i HDZ-ovci, ali ne i neki njihovi simpatizeri. Mislim da je to nije potrebno i mislim čak da je da je ona na neki način, ako se bude počela baviti politikom, da će na neki način iznevjeriti svrhu onoga što je napravila referendumom o definiciji braka. Kao ikona katoličke desnice, Željka Markić poželjna je partnerica svim desnim opcijama. Ipak, može li ona dobivenu svjetonazorsku potporu pretočiti i u glasove na izborima? Za to bi trebala svoj pokret pretvoriti u stranku. Ona je bila vrlo uspješna u mobilizaciji birača oko jednog pitanja. Međutim, mislim da ako želi doista postati politički akter dugotrajnije djelovati u političkom sustavu i stranačkom sustavu Hrvatske, morat će pretvoriti ovo jedan zaokruženi program. Njoj bliska stranka, Hrast, i onako je već ušla u Savez za Hrvatsku. No sama Markić i dalje pozorno važe. Za sad je ni da, ni ne. Sve je moguće. Moguće su sve varijante. Ja? Sve što će biti potrebno. Ja osobno i ova inicijativa će napraviti sve što će biti potrebno da se stvari počnemo mijenjati brže i bolje u Hrvatskoj. Sve. Ja? Sve ćemo napraviti što će biti potrebno.
I na kraju, kome će se prikloniti Katolička crkva? Jasno je, crkva će učiniti sve da na vlast vrati desnu vlast katoličkog svjetonazora. Ali hoće li to biti baš HDZ? Ja sam neki dan pročitao jedan grozan napad Miklenića, glavnog urednika Glasa koncila, na Karamarka i na HDZ. On vjerojatno sada otvara prolaz za ovaj Savez za Hrvatsku, možda za Željko Markić, ali neće tu odlučivati vrh crkve. Ni Miklenić, ni Bozanić. Odlučivat će svećenici. Opozicijski političari strahovito zakazuju i ne daju svoj primjereni doprinos općemu dobru hrvatskog društva. Mnogi od njih ostavljaju dojam da su posve ili pretežno neupućeni, neinformirani. Jesu li opozicijski političari tek skriveni suradnici vladajućih ili su pak potpuno nekompetentni ljudi kojima nije mjesto u politici? S jedne strane, Savez za Hrvatsku koji HDZ-u ne mora, ali može zamrsiti račune. S druge strane, crkva koja bi mogla poduprijeti katoličke političke aktiviste bliske Željki Markić, a ne HDZ kao nekad. Na desnici počinje rat za svakog glasača.